da sam sam posvojitelj i mislim da mogu napraviti jednu dobru distinkciju između onih emocija koje čovjek ima kad biološki nemaš vlastitu djecu u odnosu na jedan racio unutar jedne i druge situacije. Treba biti ono što je polazište cijele ove priče, to je dijete. Dakle, i u ovom slučaju nekako me i duša i srce boli što sukus cijele ove priče nisu djeca, dakle, koja su predmet, dakle, ovog spora, gdje su, što je s njima, odakle su potakli, da li su iz svoje biološke obitelji, dakle, prisilno iščupani i tako i tako dalje. Iz tog razloga sam šutio. S ovim odmakom vremena, sabirući i čitajući sve ono što, između ostaloga, u medijima možemo pronaći, što domaćim, što stranima, možemo povući samo nekoliko činjenica. Dakle, prva činjenica koja nam stavlja upitnika, ujedno nam i daje odgovor nakon tog, je zašto je šef sirotišta ubijen, ako je sve bilo kako je trebalo. Druga stvar, kako se preko noći izgasila određena udruga sa riječkog područja koja između ostaloga i u čijoj domeni je bio i predmeti, dakle, iz ovakvog tipa. Treća stvar u cijeloj toj priči, zašto je netko već toliko dugo u istražnome zatvoru. I možemo nabrajati cijeli niz, dakle, stvari. A onda na kraju, dakle, možemo postaviti jedan upitnik, dakle, ozbiljnosti mentalnog zdravlja našeg ministra vanjskih, dakle, poslova, koji tvrdi netko je nevin. Prema tome, sukus cijele ove priče jest da se evidentno trgovalo s nečim s čime se nikada, dakle, u niti jednom društvu ne bi trebalo trgovati. I to je ono što je istina. Kad bih imao mogućnosti, dakle, biti onaj koji može diktirati međunarodna posvojenja, ja bih ovdje stavio točku. S ovom pričom bi završio, dakle, djecu bi vratio tamo gdje ona prirodno i pripada. Dakle, ako pričamo o Zambiji, u ovom slučaju sada, dakle, u slučaju Zambije, dakle, koji... Samo ovo četvero ili su... Ne, ovih četvero, dakle, ja sam posvojitelj, dakle, moje dijete je moje dijete. Ja ne tražim, niti bih ikad tražio revidiranje, dakle, bilo kojeg drugog posvojenja, obzirom da znam mnogo ljudi, dakle, koji su posvojitelji i tako dalje, dakle, to mi ne pada na pamet. Ali bih ovdje stavio točku s ovom ovakvom procedurom, dakle, ako je možemo nazvati uopće procedurom, bi završio i vrlo jasno bi, dakle, definirao na jednome mjestu što tko treba ukoliko želi ići na međunarodna posvojenja. A što ako je ovih četvoro djece posvojeno na isti način kao i oni prije koji su posvojani iz Konga? Pa gledajte, mi ne trebamo ići toliko daleko van granica Hrvatske ako bismo išli revidirati posvojenje. Možemo mi zaviriti i u našem dvorištu. Možda se i šokira. Dobro, ovdje imamo ipak Kongo, zemlju u kojoj je ne vrede međunarodne konvencije, koja je očito bila nekakva rupa u zakonu i procedurama koja je zaboravljena dugi niz godina. Ovo je ipak specifična situacija. Ma specifična situacija je, ali gledajte, ako vi s jedne strane imate, dakle, tumačenje kongovskih vlasti, dakle, da su sami dokumenti krivotvoreni, a onda s druge strane, ako je taj netko određene dokumente izvadi u Republici Hrvatskoj na potpuno normalan svakodnevan način kao što vadimo svi mi, onda je tu pitanje, dakle, broj jedan vjerodostojnosti ili onoga što netko govori u Kongu ili onoga što netko govori u Hrvatskoj. Dakle, to je ona činjenica koja nama ostaje, koja kad se razjasni ćemo zapravo znati. A što ako su sva ta djeca zapravo posvojena na isti način, ako kod svih tih slučajeva postoje iste nepravilnosti? Pa nećemo valjda nakon određenog, ako nam je fokus dijete, dakle, to sam spomenuo u samom uvodu, dakle, ako je fokus dijete, nećemo ga iščupati iz onoga što je njemu bazično već 4, 5, 6, 7, 8, 10 godina, dakle, ako odrasta u obitelji u Hrvatskoj, koji su njegovi, dakle, ajmo to tako nazvati u navodnicima, biološki roditelji, što ćemo sad napraviti, čupa to dijete, vrati ga tamo u jedno bilo ili... A što ako postoji nekakav otac i majka u Kongu koji traže neko te djece? Pa, gledajte, ne znam uopće na koji način napraviti odmak od onih emocija koje kao čovjek živim promatrajući svoje klince koji odrastaju. Što
I da bi vam mogao odgovoriti na to pitanje, dakle, sa jedne racionalne razine, teško je ovdje biti plastičan, kako možemo biti plastični, dakle, u svim ostalim domenama hrvatskog zakonodavstva. Ovdje ipak riječ o bićima koja žive, osjećaju, misle, osjećaju sigurnost, itd., itd. Definirati ih ili donijeti određeni sud na plastičan način da što je sa njihovim roditeljima dolje, hoćemo li ih sad uzeti odavde pa ih vratiti tamo gdje je bilo, mislim da ja osobno ne mogu odgovoriti jer ne znam što bih odgovorio. Rekli ste da bi se mogli šokirati kada bi... Tu ću staviti točku.